U prvih 7 mjeseci Split je ostvario 1.700.000 noćenja, 200.000 više no u 2019. Iz turističke zajednice ističu da su brojke dobre, ali da nisu najvažnije. Nama je intencija kvalitetan gost koji ostaje duže i troši više. Znači, nisu važne samo brojke, bitno je zadovoljstvo naših građana na prvom mjestu, a onda i zadovoljstvo naših gostiju koje ne može biti dobro ako je prevelika gužva u destinaciji. Splitska luka uvijek je mjesto velikih gužvi. Od tuda gosti idu prema otocima. Propusnost ulica nije prilagođena velikom broju vozila, a tek kad se trajekti počnu iskrcavati, nastaju kolone bez kraja. Izlazak iz trajektne luke Split ponekad zna trajati i dulje od sat vremena. Upravo zbog toga u planu je izgradnja tunela koji bi povezivao trajektnu luku i izašao na parking u Bjankinijevoj ulici. Projekt bi stajao 5 milijuna eura. U čekanju turisti zbrajaju dojmove dobivenog i uloženog u godišnji odmor. Mi smo tu 20 dana i potrošili smo 2500 eura. Cijene su u redu, ali i prošlih godina nije bilo tako skupo. Cijene su ipak povišene. Išli smo na Šoltu, tamo su cijene u redu, ali u Splitu je zbilja skupo, pogotovo u restoranima u centru. Vlasnici restorana imaju isti stari problem kao i svake sezone. Hrvatska je do kraja lipnja uvela oko 22.000 radnika, a procjenjuje se da nedostaje još barem 5.000. Ako je suditi po vijestima iz Ministarstva unutarnjih poslova, mislim da ćemo do godine pokušati napraviti nešto u suradnji sa sektorom da to ide još i brže. Ponavljam opet što se tiče strane radne snage, a do tada bi trebalo prvenstveno popularizirati zanimanja u turizmu među našim ljudima i da se naš bazen radne snage, koji također postoji, gdje ljudi nisu zaposleni, da se iscrpi do kraja. Svojim uvjetima u turizmu Hrvatska više nije toliko privlačna ni regionalnim radnicima. Sve manje ljudi iz susjednih zemalja koji su spremni biti konobari za početnu plaću od 800 eura bez dodatnih napojnica. A taj posao radnici iz Nepala, kojih je posljednjih godina u Hrvatskoj sve više zbog jezične barijere, ne mogu raditi. Marin Veršić, Al Jazeera, Split.